Denis. A ja som Filip. My smo učenici 4. A razreda 8. škole Rudvica. Danas ćemo vam predstaviti projekt koji provodimo u našoj školi i zajednici. Projekt kojim se bavimo već godinu dana su plastične vrećice. Prošle školske godine počeli smo s prikupljanjem podataka o plastičnim vrećicama. Putem internetskih stranica saznali smo da je Europska komisija 23. siječnja 2011. godine na sjednici stavila na javnu raspravu točku dnevnog reda o plastičnim vrećicama. Više od 70% prisutnih članica traže zabranu uporabe plastičnih vrećica. Istraživanjem novinskih članaka saznali smo iz Večernjeg lista od 31. listopada 2014. godine da je Hrvatska bila jedina zemlja unutar Vijeća EU-a koja je glasala protiv prijedloga komisije da se zabrani uporaba ulaganih plastičnih vrećica. A kao razlog Hrvatska smatra da bi tako bez posla moglo ostati 1500 do 2000 ljudi. U službenom listu Europske unije od 6. svibnja 2015. godine propisane su direktive o smanjenju potrošnje plastičnih vrećica za nošenje. Direktive su propisane u 22 članka. U drugom članku piše: trenutačne razine potrošnje plastičnih vrećica uzrokuju visoke razine smeća koje dospiju u okoliš. U članku broj 9 i 15 piše da djeca i ljudi moraju biti informirani o štetnosti uporabe plastičnih vrećica, te da obrazovni programi za djecu, kao vrtići i škole, moraju imati važnu ulogu u podizanju svijesti mladih. Provođenjem propisanih direktiva Komisija EU-a smatra da bi se tako smanjilo onečišćenje okoliša. Direktivama piše da će do 17. svibnja 2018. države članice EU-a morati izvijestiti o godišnjoj potrošnji plastičnih vrećica Komisiji EU-a. 4. listopada 2017. godine HINA izvještava da je Komisija EU-a poslala obrazloženo mišljenje Hrvatskoj u kojoj se traži od Hrvatske da mora odrediti ciljeve za smanjenje uporabe plastičnih vrećica. Za vrijeme odmora, kao i kod kuće, prikupljali smo razne informacije o plastičnim vrećicama. Izradili smo tako puno plakata, prezentacija i likovnih uradaka. Saznali smo da su plastične vrećice najčešća vrsta smeća u naseljenim područjima. Saznali smo da se plastična vrećica proizvodi od nafte i da joj treba 10 do 100 godina da se razgradi, te da se jedna vrećica prosječno koristi 12 minuta. Prosječan građanin troši oko 1000 plastičnih vrećica godišnje, te da one čine tone smeća i velika su opasnost za malu djecu, jer postoji mogućnost gušenja. I u našoj školi je nečak vjerao učiteljice koji ima godinu dana ugušio plastičnom vrećicom. Milioni morskih ptica i sisavaca godišnje ugiba igrajući se vrećicama i misleći da je hrana. Na ovoj fotografiji vidimo ogromnu kornjaču koja se ugušila jedući plastične vrećice. Plastika na oranicama zaustavlja prolaz kisika i uzrokuje neplodnost tla. Takve vrećice mogu začepiti i odvodne sustave i tako izazvati poplave. Pri spaljivanju 4 plastične vrećice potroši se onoliko kisika koliko je potrebno čovjeku za jedan dan. U svijetu se reciklira samo 1% plastičnih vrećica, jer je proizvodnja puno jeftinija od recikliranja. Raznim naredbama i zabranama pokušava se smanjiti potrošnje plastičnih vrećica. Italija, Velika Britanija i Španjolska 2018. godine potpuno su zabranile uporabu jednokratnih plastičnih vrećica. U nekim državama je organizirano recikliranje plastičnih vrećica. Neke države uvode zamjenske vrećice za platnene. No, nisu krive plastične vrećice, već ljudi koji ih neoprezno odbacuju u okoliš. Ako pogledate ovu fotografiju, sigurno ćete pomisliti da je to snijeg. No, to što vidimo na fotografiji je šuma plastičnih vrećica. Mi sa svojim projektom nismo za zabranu uporabe plastičnih vrećica, već za promjenu svijesti ljudi, njihovog razmišljenja na naučena ponašanja. Ova fotografija je snimljena u našem rugičkom kraju i dokaz je neodgovornog ponašanja mještana. Našli smo zanimljiv podatak da neke tvrtke iz plastičnih vrećica proizvode dizelsko gorivo, te se na takav način reciklira do 4 tone plastičnih vrećica. U nekim državama svijeta postoje tvrtke koje prerađuju plastiku bez stvaranja štetnih plinova.
Zanimalo nas je koje su navike učenika naše škole, kao i mještana općine, glede uporabe plastičnih vrećica. Sastavili smo anketu od 7 pitanja koje smo postavili na Google Disk na našu školsku web stranicu. Anketa je bila dostupna za ispunjavanje 20 dana. Na anketu je odgovorilo 86% učenika škole. Prezentirat ćemo vam rezultate grafičkim prikazom. Iz prvog pitanja saznamo da su na anketu najviše odgovorili učenici 5. razreda. 23,7% učenika 4., 8. te 7. razreda. 66,4% učenika je odgovorilo da obitelj namirnice iz trgovina donose u plastičnoj vrećici. Na pitanje kupuje li tvoja obitelj svaki put novu plastičnu vrećicu pri kupovini, za nošenje namirnica ili upotrebljava stare, već upotrebljavane, čak 48,5% učenika odgovorilo je da svaki put kupuju novu plastičnu vrećicu. 77,9% učenika je odgovorilo da u svojoj kući trenutno ima više od 3 plastične vrećice u nekoj uporabi. Oko 35 učenika škole ima barem jednu dnevnu plastičnu vrećicu. U svojim plastičnim vrećicama učenici nose hranu te pribor za nastavu. Iz ankete jasno možemo zaključiti da je uporaba plastičnih vrećica kod učenika naše škole kao i obiteljima vrlo velika. Kada smo u razrednom odjelu puno saznali i istražili o plastičnim vrećicama, imali smo potrebu nešto poduzeti. Kako bi mi, četvrtaši, mogli pridonijeti očuvanju okoliša smanjenjem uporabe plastičnih vrećica? Na razrednim raspravama odlučili smo se za izradu i osaklavanje plastičnih vrećica. Jednostavne platnene vrećice, koje nam je donirala škola, odlučili smo oslikati motivima iz prirode. Na radionicama s roditeljima osmišljavali smo dizajn vrećica, pazeći na funkcionalnost i izgled. Slična predavanja, kao ovo, održali smo učenicima škole, roditeljima učenika, djelatnicima oružnih tvrtki, kao Ralu Logistika, MSAR, BC Institut, Agroproteinka i Glazir. Na mjestima u kojima prezentiramo naše istraživanje i reklamiramo naše jedinstvene platnene vrećice. Možemo reći da je veliki interes ljudi nakon našeg predavanja za platnene vrećice. Ponosni smo da su neki razredni odjeli škole odlučili za izradu platnenih vrećica, a postoji i plan s tvrtkama da svaki učenik naše škole izradi sebi platnenu vrećicu koja će zamijeniti plastičnu. Svojim aktivnostima pokušavamo smanjiti plastične vrećice u okolišu. Jedva čekamo 5. lipnja kada ćemo na svjetski dan zaštite okoliša ponoviti anketu u školi da bi usporedili rezultate i uvidjeli jesmo li barem malo djelovali na svijest učenika i mještana naše općine.